Da biste izradili svoju mapu, svoj e-portfolio u Edmodu, potrebno je prvo se prijaviti, a nakon toga odabirete gumb biblioteka na vrhu. Nakon što ste izabrali biblioteku, odabirete gumb novi te nova mapa kako biste stvorili mapu i dajete joj ime e-portfolio. Ocjena je predmetno područje, dakle to je zapravo razred, predmetno područje, područje na koje se odnosi, ne morate ništa odabrati, samo izaberite opciju dodaj mapu. Da biste dodali dokument u mapu, potrebno je prvo ući u mapu, a nakon toga izaberite opciju novi te učitavanje datoteke. Odaberi datoteke s računala i nakon što se datoteka učita, odaberete gumb dodaj datoteku i na taj način smjestili ste ju u svoj e-portfolio. Mapa e-portfolio je privatna i vidljiva je samo vama, a ukoliko ćete imati potrebu podijeliti neki rad na zidu kao objavu, odnosno staviti je dostupno za pregled i ocjenu, tada ćete strelicu pored dokumenta kojeg želite podijeliti otvoriti i izabrat ćete opciju priloži u bilješku. Nakon toga dodat ćete poruku i izabrat ćete grupu u koju želite poslati svoj dokument. Osim digitalnih dokumenata koje napravite na nastavi informatike, ovdje možete spremati i sve dokumente koje izradite za bilo koji drugi predmet ili ih izradite neovisno o školskim zadacima.